Ne znam kakva je kod vas situacija doma, ali kod vas je najčešće, kada su kolači u pitanju, vikendom mora biti nešto kremasto. E, ali kroz tjedan najčešće budu nekakvi, onako, ajmo reći, obični biskvitni kolači. I to vrlo često mramorni kolač. Zato sam ja odlučila, kako nam ne bi bilo dosadno uvijek raditi jedan te isti mramorni kolač, napraviti nešto slično, ali da izgleda kao zebra. I zato danas zebra kolač. U ovom ćemo kolaču napraviti jedno fino biskvitno tijesto u dvije različite nijanse, žutu smeđu, lijepo to onako u slojevima sve skupa složiti, ispeći i krajnji efekt će biti zebra šarice. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. I da vam i napravite ovaj prilično jednostavni kolačić. Sve namirnice koje mi trebaju ovdje su već ispred mene. Svakako ću vam popis svega ovoga napisati dolje u opisu videa. Znači onu malu strelicu kliknite ili jednostavno pročitaj više i izlistat će vam se to sve skupa. Jedna posuda za miksanje za početak u koju razbijemo 4 cijela jaja. Jajima odmah dodamo svu predviđenu količinu šećera, ide nam jedan vanilin šećer i prvo to umiksamo i miksamo tako dugo dok ne postane svjetlo žuta masa. Potom dodajemo suncokretovo ulje u laganu mlazu i mikserom spojimo. Na redu nam je i jogurt, tekući jogurt, dodamo i opet promiksam. Sada polako u nekoliko navrata dodamo i brašno sa praškom za pecivo. Kako bi nam se sve lakše spojilo, dodamo i nekoliko žlica mlijeka. Tako, biskvitna smjesa nam je u ovom trenu gotova, onako, na pola gotova. Sad cijelu ovu količinu moramo podijeliti na dva jednaka dijela, zato što ćemo u jedan dio dodati kakao. Znači, treba nam još jedna posuda. I sad, ako želite biti baš potpuno sigurni da ćete imati jednake dijelove, slobodno si sve ovo skupa izvažite, pa onda na vagu svaki dio posebno. Ali mora biti jednako. U jedan dio ove biskvitne smjese dodamo kakao i ja ga volim uvijek ovako prosijati kako mi ne bi slučajno ostale grudice kakao. Evo ga. Sada to sve dobro izmiksamo i uz put dodamo i malo ruma sa ljepšu aromu. Idemo sada mi staviti na pečenje naš zebra kolač, a da bi dobili zebra efekt, znači imamo znači žutu smjesu, imamo smeđu kakao smjesu. Uzimamo po jednu ovako veću žlicu prvo smeđe smjese i stavimo je u sredinu okruglog kalupa, a vidite već da sam stavila u kalup papir za pečenje kako se to sve skupa ne bi zalijepilo. Čim smo stavili smeđu, prelazimo odmah na žutu boju. Isto takvu žlicu veliku stavimo u sredinu ovog smeđeg dijela. Odmah odlažemo žlicu, uzimamo ponovo smeđu i stavljamo u sredinu opet smeđu. Na redu nam je opet žuta. I sada već sigurno i pogađate, ovaj proces ponavljamo tako dugo dok ne potrošimo obje smjese. I upravo sa ovim stavljanjem jedne smjese na drugu postići ćemo u konačnici da kolač nakon pečenja ima šareni zebra efekt. A kako u stvari stavljamo ove na izmjence smjese, vidite i sami da se biskvitna smjesa sama od sebe polako širi prema rubovima. Stavljamo evo završnu šaru i to je, dragi moji, to. Pečica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i tamo će se lijepo zagrijati dok vi radite ove šare. Sada kada smo sve složili, jednostavno uzmemo ovaj kalup i nekoliko puta lupimo s njim o radnu površinu. Nećemo ga puno ovako micati kako nam se šare ne bi previše onako pomiješala jedna u drugu, nego dovoljno je par puta lupiti, a moramo lupiti kako bi se eventualni mihuri zraka, jer vidjeli se da smo stavljali jedno na drugo, kako bi izbjegli upravo te mihure zraka prilikom pečenja. I to je to. Naš kolač je spreman za pečenje, ide sad ravno u pečnicu i peći će se nekakvih 35 do 40 minuta. Svakako dođite vidjeti nakon već 30 minuta u kakvom stanju je vaš zebra kolač.
Znači, ako slučajno imate malo jaču pečnicu, on će već biti pečen nakon pola sata, nakon 30 minuta. A ako je malo slabija, treba ćemo 35, a možda čak i 40. Vidjet ćete da je gotovo kada dobije onako lijepu zlačenu boju po ovom žutom dijelu biskvita. Ako niste sigurni da li je pečeno, lijepo uzmete jednu čačkalicu, ubodete do dna dolje i ako ta čačkalica izađe suha, znači da je kolač gotov. Nakon 35 minuta pečenja, naš zebra kolačić je gotov. Idemo ga evo odmah sada izrezati, iako se još uvijek nije ohladio do kraja. Ali čisto evo da vidite kako on doista izgleda lijepo u presjeku. Znači, svakako je dobro ohladiti ga potpuno, pa onda tek rezati. Inače se ovako puši iz njega. Evo, vidite i sami da je naš zebra kolač ispao onako kao što sam i rekla. Šareno, zebrasto. Iako evo šalili smo se da smo snimali ovaj video, da ovo u stvari i nisu baš nekakve zebra šare, više su tigar šare. Ali vi sami odlučite kako ćete nazvati ovaj kolač, da li će to biti zebra kolač ili možda tigar kolač. U biti razmislite za koga radite ovaj kolač. Svakako razveselite svoje klince, koje god imate tako mlađira kojemu će pričinjati zadovoljstvo da vidi ovako nešto šareno. Pa ako je lud za tigrovima, onda neka ovo bude tigar kolač, jer evo šarice podsjećaju upravo na to ili na zebru, kako god. Za koju god verziju naziva da se odlučite, napravite ga što prije. Vidjeli ste da je sasvim jednostavno, ovo je u osnovi onaj klasični mramorni kolač, ali evo malo drugačijeg izgleda. Sasvim je jednostavno, svi sasvici su dolje kao što sam vam već prije rekla. Napravite, pišite u komentarima kako vam je ispalo i naravno budite uz recepciji neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se! Thank you.